Prije tačno 31 godinu u Tuzli je osnovana 115. brigada Zrinski Hrvatskog vijeća odbrane. Ovih dana pripadnici brigade evociraju uspomene i odaju počast. O značaju 115. brigade Zrinski govorimo u nastavku sa Zvonkom Jurićem, zapovjednikom i utemeljiteljem 115. HVO brigade Zrinski i Nikom Jurićem, načelnikom za sigurnost brigade. Dobro jutro i dobrodošlica u jutarnji program. Dobro jutro. Hvala na pozivu i pozdrav vašim gledateljima. Evo, kako se ove vremenske distance, 31 godina od osnivanja brigade, gledate na to vrijeme? Vrijeme brzo ide, ali uspomene ostaju. Bilo je to vrijeme ponosa, vrijeme obrane domovine, vrijeme obrane svoje zemlje i vrijeme koje je bilo izuzetno teško, ali koje smo na najbolji način završili na ovom području. Gospodine Niko, kako vi gledate na to vrijeme? Izuzetno teško vrijeme, teški događaj, ali dobri ljudi, sposobni ljudi, ljudi koji su odbranili svoje prostore, ljudi koji su branili prvo ljude. I ja sam ponosan na to vrijeme, na moju Tuzlu i na građane Tuzle koji smo pružili otpor i održali slobodnu teritoriju. Ova brigada zapravo je primjer očuvanja suživota na ovim prostorima. To je možda bila i vaša najjača snaga u to vrijeme. Da, mi smo u to vrijeme imali samo jednu želju. Čim prije doći do mira, što znači očuvati naše što je, očuvati naše prostore, naše ljude, naše običaje, naše grobove, naše bogomolje, naš grad, naša sela i završiti čim prije sa ratom. Na kojim radištima ste najčešće boravili? Bilo je to područje naše zone odgovornosti, znači sigurno od Tuzle, područje općine Čelića, odnosno od Rijenča i Majevica, Stara Majevica, a isto tako 50% snaga smo uvidavali na područje Posavine na koridoru. Što je napomenuti da u toj svojoj časnoj borbi svi pripadnici vaše brigade držali su se pravila ratovanja i nemate niti jednog ukaljanog obraza, da to tako narodski kažemo, u vremenu kada se borilo na različitim stranama. Evo, ne znam. Pa dobro, evo, ja ću o tome reći, da smo mi na ustroju brigade radili jako dugo. Imali smo stručne ljude, ljude sposobne, znali smo koji su naši ciljevi i posebnu pažnju smo posvetili ustrojstvu brigade, njenoj disciplini i ratnim ciljevima. Znači, nije tu bilo nikakvih opuštenja, sve se znalo ko što radi i brigada je zaista bio na ponos Tuzle i cijelog kraja. Obilježavanje ove obljetnice 115. brigade Zrinski bit će popraćeno jednom promocijom knjige. To je vaša knjiga, gospodine Niko, Sjene prošlosti. O čemu zapravo govori ovo dijelo? Pa vidite, nakupilo se mnogo godina u životu, jel da ih još bude, gdje čovjek može podvući jednu crtu i sabrati sav svoj život, gdje je bio, kud je bio, kako je bio i što je bio. I na kraju krajeva šteta je otići, a ne ostaviti nešto iza sebe napisano što je, kud je i kako se događalo, pogotovo što su bilo ta nekakva turbulentna vremena i u kojim smo bili suvremenici tih događaja. Knjigu mogu podijeliti na nekakva četiri razdoblja mog života, to je ono djetinjstvo i školovanje, osnovna srednja škola, fakultet, zapošljavanje u školskom centru Banović i u Tuzlanskoj miliciji, nažalost rat, sudjelovanje u ratu, i na kraju taj poslijeratni događanja koja su i nekakav novi životni početak kroz život koji je zahtjevao i tražio. Priče su osobno moje. Nikoga nisam htio da uvedem u to da čula kazala, znate. Nego ono što sam ja doživio, to sam pokušao da prenesem. Moje viđenje iz mog kuta događaja, viđenje vremena, ljudi i prostora na kojima smo živjeli. Znači, što sam uspješno, po meni uspješno podkrijepio i sa nekakvim dokumentima i sa fotografijama, tako evo da kažem, moje osobno, niko ne stoji iza mene, nego ja osobno sam to uradio. Evo, ko će govoriti o vašoj knjizi, kako su evo drugi koji su je čitali doživjeli vašu? Pa uglavnom, od tih ljudi koji su imali šansu da je u pripremi pročitaju, su pozitivnih komentari, a promotori će mi biti gospodin Ivo Andrić Lužanski i gospodin Vedran Petrović. Tu će voditeljica programa će biti gospođa Maja Nikolićevo i normalno moja će pomagati, moja desna ruka, moja supruga Teodora u svemu tome. Evo, prije početka ovog razgovora doznala sam da vas je
put, životni put odveo nas kroz različite strane svijeta. Međutim, evo, ovih dana ste u Tuzli. Kako se osjećate u Tuzli? Vjerujem da imate priliku da razgovarate sa svojim nekadašnjim saborcima, prijateljima, da se povežete, da evo evocirate neke uspomene. Znate, ono, svugdje je lijepo, doma je najljepše. Evo, mi se osjećamo da smo kući i mi se jako ugodno osjećamo uvijek kada smo tu. Na kraju krajeva, ovo je naš dom, ovo je naša domovina i bez obzira što putujemo, što smo ovdje, što je cijel svijet naš ovdje, nam ipak najljepši. Još jednu stvar da ne zaboravim, iskoristit ću ovu prigodu i obiteljima poginulih, vojnim invalidima, svim pripadnicima Hrvatske vojske obrane čestitati godišnjicu osnivanja 115. brigade Zrinski. Evo, gospodine Niko, i vi ste evo imali priliku da dođete ovdje u Tuzlu, da se susretnete sa nekim ljudima koji možda niste vidjeli jedno izvjesno vrijeme. Kako evo u Tuzli? Znate, ja sam iz Tuzle fizički otišao prije nekih 28-9 godina, međutim, Tuzla iz mene nikad nije otišla. Često puta, kad sam sam, malo uhvati nostalgije, znate, uhvati nostalgije za rodnim krajem, uhvati na kraj krajeva hvala mojim Tuzlacima, mojim dragim prijateljima koji su i grad Tuzla je uticao na mene na kakav način da me izgradi kao čovjek, jer sam dosta vremena proveo ovdje. I kažem, nikad ja nisam psihički iz Tuzle otišao. Uvijek sam tu, uvijek sam sa mojim prijateljima i sretan sam kad dođem i kad ih vidim tu. I pogotovo kad prođem nekakvim prostorima u kojima sam proveo moju mladost, znate, ja, jer meni najveće zadovoljstvo i najljepši odmor u mom životu je kad dođem i kad prošetam Slanom banjom gore onim šetalištem, ta čovjek se vrate s emocije, a kroz emocije se vrati, napuni i duša da bi se dalje moglo startati i živjeti. Nažalost, veliki broj vaših saboraca dao je svoje živote za obranu naše domovine. Tim povodom vi ćete sutra organizirati misu zadušnicu i polaganje vijenaca na spomen obilježju na Husinu. Da, svake godine mi odajemo počast poginulima i ove godine ćemo to isto sutra raditi. Znači, u 11 sati je misa zadušnica, a poslije toga imamo polaganje vijenaca na centralnom groblju spomen obilježju na Husinu. 115. brigada Zrinski dala je velike žrtve, veliki napor za obranu ovih prostora i mi zaista moramo svake godine njima odati počast. Evo, osim ovog sutrašnjeg obilježavanja koje je i centralno, večeras je promocija da vaše knjige u Hrvatskom domu u Tuzli. Možda da pozovete sve zainteresirane? Pa, pozivam sve moje prijatelje, sve moje suborce, sve moje učenike, sve moje drage prijatelje, poznanike, evo da večeras u 18 sati dođu u prostorije Hrvatskog doma kako bismo zajedno obilježili jedan lijep i drag trenutak mog života. Evo, to je. Evo, ja vam želim puno pređenih kilometara, s obzirom da sam čula da se sa motociklom vozite po cijelom svijetu. Vama puno uspjeha, evo možda još neko djelo da napišete i svakako želim evo i ja da kažem da odajemo počast svim poginulim i što ste nekako u tom teškom vremenu kada se nije znalo ko je na kojoj strani odabrali onu pravu. Hvala vam još jednom za gostovanje. Hvala i vama, hvala vam.